Poštovani gosti, dragi prijatelji, radosni smo i zahvalni što vas možemo pozdraviti i zaželjeti dobrodošlicu na ovu svečanost povodom Dana škole i 25. obljetnice Katoličkog školskog centra Sveti Pavao u Zenici. Upravo smo čuli himnu sustava katoličkih škola za Europu i nekadašnju himnu našega centra Homo Homini, koja je nadahnuta hvalospjevom ljubavi Svetoga Pavla, a napisala ju je pokojna profesorica Roza Brdar. Vjerujemo da su vas oduševili glasovi velikog zbora našega centra pod ravnanjem profesora Davorina Bošnjakovića zajedno s malim zborom koji vodi profesorica razredne nastave Dragana Paškalj. Pozivamo sada ravnatelja centra, don Vlatka Rosića, da nam uputi svoju riječ.
Poštovani i dragi gosti, čast mi je u ime Katoličkog školskog centra Sveti Pavao u Zenici, u ime svih djelatnika, učenika, pozdraviti vas sve ovdje. U prvom redu pozdravljam našega nadbiskupa Vrhbosanskog, uzoritog kardinala Vinka Puljića, koji je u ime osnivača naših katoličkih školskih centara Vrhbosanske nadbiskupije danas ovdje s nama. Nakon njega pozdravljam na poseban način pomoćnoga biskupa u miru, doktora Peru Sudara, koji je svih ovih 25 godina bio promicatelj sustava katoličkih škola za Europu i zahvaljujem mu na dolasku. Također na poseban način pozdravljam ministra za obrazovanje u vladi ZDO kantona, doktora Spasihiju Kozlića, i zahvaljujem i njemu što je došao podržati nas. Pozdravljam sve kolege ravnatelje svih naših katoličkih školskih centara iz Sarajeva, Tuzle, Travnika, Žepča, Banja Luke, sve direktore, predstavnike svih naših centara i svih ostalih škola. Pozdravljam sve kolege, svećenike iz grada Zenice, ali i šire, svih službi i staleža, sve časne sestre, predstavnike Ministarstva obrazovanja, sve predstavnike Pedagoškog zavoda i sve direktore drugih osnovnih i srednjih škola. Pozdravljam, ako ih ima, i predstavnike državnih, federalnih, županijskih, općinskih, gradskih struktura, predstavnike političkog, javnog, kulturnog života grada Zenice, te predstavnike medija na poseban način našega katoličkog tjednika. Također, na poseban način, ako su ovdje, pozdravljam predstavnike drugih vjerskih zajednica ovdje u gradu Zenici i Bosni i Hercegovini. Pozdravljam sve naše predsjednike i članove školskih odbora, sve članove vijeća roditelja naših obiju škola, članove udruženja, prijatelji centra, sve naše donatore, prijatelje centra, sve roditelje naših učenika i još jednom zahvaljujem što su odabrali našu školu kao mjesto odgoja i obrazovanja svoje djece. S posebnim poštovanjem pozdravljam sve naše bivše djelatnike i učenike. I na koncu pozdravljam sve vas zajedno, ako sam propustio koga posebno pozdraviti, neka se doista osjeti pozdravljen i dobrodošao. Dragi prijatelji, što reći nakon ovih 25 godina postojanja našega katoličkog školskog centra u Zenici? To smo djelomično željeli prikazati monografijom koju smo sinoć ovdje predstavili, koju smo objavili upravo ovom prigodom, koja bi trebala biti svojevrsni sažetak onoga što je ova škola u svojoj biti. Svakako da u jednoj knjizi nije moguće predstaviti sve što ovaj centar je postigao i postiže kroz ovih 25 godina. Ali doista, to sam i sinoć rekao, ovo može biti svjedočanstvo za povijest KŠC-a Sveti Pavao u Zenici i katoličkog školstva u BiH i uopće. Mi znamo da 25 godina nije puno, ali je ipak dostatno, jer je srebrni jubilej i potrebno je i hvale vrijedno obilježiti ovako nešto. Napose kada smo svjesni činjenice da u našoj domovini Bosni i Hercegovini dosta toga nema dugi vijek trajanja, počevši od same države pa do mnoštva institucija koje su kroz našu povijest trajale ne duže od 100 godina. Stoga je 25 godina postojanja nečega u ovim nepostojanim vremenima itekako veliki pothvat. Danas, 25 godina, taj isti sustav katoličkih škola za Europu razgranao se u svih 7 gradova u cijeloj našoj Bosni i Hercegovini, postao prepoznatljiva djelatnost ove naše mjesne crkve. Možemo slobodno reći da smo ispisali i pišemo povijest, te da se povijest katoličkog školstva, ali povijest školstva uopće neće više moći pisati bez katoličkih školskih centara. Sve su ovo činjenice koje hrabre, ali obvezuju. Kad si dio nečega velikoga i sam moraš biti velik i učiniti da nešto što je veličanstveno opstaje i ne gubi sjaj. Stoga, dragi učenici, djelatnici, roditelji i svi koji imamo obveze prema ovoj školi i svi mi kojima je ova škola na srcu, trebamo učiniti sve da ove škole opstanu i da u budućnosti slavimo što više okruglih obljetnica.
Ovom prigodom zahvaljujemo svima koji su dali i dali dio sebe u stvaranju ovoga, usuđujem se ponoviti po tko zna koji puta, jednog od najznačajnijih projekata naše Vrbosanske nadbiskupije i katoličke crkve u BiH nakon posljednjega rata. Najprije zahvaljujemo Vrbosanskoj nadbiskupiji na čelu s kardinalom Vinkom Puljićem i pomoćnim biskupom Perom Sudarom, koji su u suradnji s provincijom časnih sestara, klanjateljica krvi Kristove, prepoznali povijesni trenutak i na temeljima stare škole časnih sestara, klostera, osnovali katolički školski centar u Zenici. Zahvaljujemo svim donatorima koji su svojim nesebičnim darovima pomogli da se škola najprije adaptira, a onda i nadogradi. Zahvaljujemo i vlastima u gradu Zenici na izdavanju potrebnih dozvola za objekt škole i naravno Županiji Zeničko-Dobojskog i Ministarstvu obrazovanja u uključivanju škola u centru u budžet. Zahvaljujemo svim djelatnicima koji su se ugradili i ugrađuju u ovaj centar svojim radom i zalaganjem, kao i roditeljima i učenicima na povjerenju i suradnji. Zahvaljujemo svima koji su sudjelovali u pripremi već spomenute monografije koju smo izdali i organizaciji ove manifestacije obilježavanja 25. obljetnice koja je trajala ova 2 dana. Na kraju, ali ne zadnjem, hvala Svetom Pavlu, našem zaštitniku i dragom Bogu što je svojom providnošću podržao da ovaj projekat KŠC-a zaživi i preživi ovih 25 godina. I na samom koncu želim poručiti, neka nas ova 25. obljetnica nadahne da ne posustanemo u provedbi ovoga projekta, te svi zajedno, i učenici, roditelji i nastavnici, sudjelujemo u najvažnijoj zadaći ljudskoga roda, odgoju i obrazovanju novih naraštaja. Vama, dragi gosti, zahvaljujem svima na dolasku i želim da se ugodno osjećate i uživate u ovoj priredbi u kojoj sudjeluju budući, sadašnji, bivši učenici i prijatelji našega centra. Živjeli! S posebnim veseljem predstavljamo naše goste koji su se rado odazvali i koji će nastupiti u ovom programu. To su članovi orkestra limene glazbe Lašva iz Nove Bile kojim dirigira profesor Josip Popović. profesorice glazbe iz muzičke škole u Zenici, Maida Ibrahimagić, Melisa Šunjić i Amila Muharemović. Zatim bivše učenice ovoga centra, sada profesorice Katarina Kikić, solistica Sarajevske opere, i Ivana Mandić, profesorica u muzičkoj školi u Zenici, te glazbenik Ivan Jelić, također bivši učenik ove škole. I ansambl Fugato koji izvodi srednjovjekovnu glazbu. Čut ćemo također stihove u izvedbi članova recitatorske sekcije te glazbene izvedbe triju violinistica od kojih su dvije učenice ovoga centra, a treća tek će to postati. Neka zvuci glazbe i riječi ovih izvođača izlaze svu radost i zahvalnost za ovih 25 godina života našega centra. Pa nastavimo sa programom.
Moć djece. Beton hladni, beton sivi, može čudno da oživi. Kad ga dječje ruke taknu, kad mu prsti nešto šapnu i na obrazu mu blijedom nacrtaju sunce krijedom. Dan pun magle, dan pun leda, može ljepše da izgleda. Kad kroz zavjese ulica proviruju dječja lica, pa grad ispod toplih streha svije gnijezda dječjeg smijeha.
U njima uvijek je mir, tople riječi kada šuti. U njima uvijek sam ja, kad spava i kad se budi. U njima ljubav vječno traje i nikad ja nisam sam. Kad suze skrivaju ili se smiju, ja znam, najljepše su oči, oči moje majke, kao plavo more, kao cvijet iz bajke. Najljepše su oči kad sigurno znaju da te brižno prate, samo oči majke znaju. U njima kiše su pale, tu se krije i život njen. U njima godine su stale, svaki tužan i sretan tren. U njima ljubav vječno traje i nikad ja nisam sam. Kad suze skrivaju ili se smiju, ja znam, najljepše su oči, oči moje majke, kao plavo more, kao cvijet iz bajke. Najljepše su oči kad sigurno znaju da te brižno prate, samo oči majke znaju, samo oči majke znaju.
ćeš naći uvijek dom. Srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znat ćeš kako boli plač kada tvoja zemlja pati, a na ovoj grudi koji ovi ljudi bit ćeš veliko i mi. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvoj. Kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. Bit ćeš bogat koji mi, kraj što ne zna što je kruna, al na ovoj grudi koji ovi ljudi bit ćeš veliko i mi. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvoj, tuđi ni oluje, kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tuđi ni oluje, kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi smo tu, mi smo tu, mi smo tu. Hvala vam puno. Hvala. Hvala puno. Iskoristit ću samo 1 minutu, evo, da vam jednostavno kažem, sretna vam 25. obljetnica ovog našeg predivnog katoličkog školskog centra. Srce mi je ispunjeno srećom i zadovoljstvom, jednostavno iz razloga što prvi put sa 8 godina, prvi put sam stao za mikrofon baš ovdje na ovom mjestu i ovo je najposebnije i najljepše mjesto za mene na kojem sam i na kojem ću ikad nastupati i pjevati. Hvala vam što postojite sve ove godine i hvala vam na tome što se širokih ramena i punih pluća možemo pohvaliti jednom stvari, dvije stvari. Prva stvar je iskreno zajedništvo, a druga stvar je ljubav koja stvarno odiše iz zidova ovog katoličkog školskog centra i šalje neizmjernu poruku svugdje. Evo, hvala vam na tom.
Obilježavajući 2,5 desetljeća života ovoga centra, ne možemo ne prisjetiti se i onih koji su sudjelovali u njegovu nastajanju i stasanju. A među njima su i oni koji su od početka njegovi djelatnici. Oni su danas među nama i zasigurno su veoma ponosni. U ovoj svečanoj prigodi oni će primiti priznanje Vrbosanske nadbiskupije kao osnivača za 25 godina djelovanja u centru. Priznanje će im uručiti Vrbosanski nadbiskup uzoriti kardinal Vinko Puljić. Molimo vas, kardinale, da dođete na pozornicu. A u centru već 25 godina djeluju Dragan Gavran, profesor povijesti i bivši direktor gimnazije. Davorin Bošnjaković, profesor glazbene umjetnosti. Miroslav Šetka, profesor likovne umjetnosti. Dragana Paškalj, profesorica razredne nastave i bivša direktorica osnovne škole. Sanda Ljubić, profesorica razredne nastave. Sanja Boras, nastavnica razredne nastave. Ona danas nažalost nije s nama, ali direktorica osnovne škole će joj uručiti poklon, to je zahvaljenje, a to je Inga Vasić, nastavnica engleskog i hrvatskog jezika. Branka Anić, spremačica. Gordana Babić, spremačica. A sada vas molimo uzoriti kardinale da nam uputite svoje riječi. Prvo, želim vas sve od srca pozdraviti i zahvaliti na ovoj lijepoj svečanosti. Svima koji ste spremali i organizirali i izveli moje iskrene čestitke. Bilo je lijepo doživjeti cijeli ovaj program. Drugo, želim svima koji su se ugradili kroz 25 godina u ovoj
ovaj sustav školstva, posebno Svetog Pavla u Zenici, zahvaliti i Božji blagoslov zamoliti. Treba na poseban način ovima koji su kontinuirano 25 godina u ovom centru, moje iskrene čestitke na vjernost i ustrajnost i na svoju predanost koju ste dali ovome centru. Također želim da svi oni koji mogu doprinijeti, vjerojatno novih 25 godina neće svi doživjeti, ali oni koji ustraju i dožive, njima želim sretno i blagoslovljeno dugovječno življenje. A evo, raduje me da smo danas ovo mogli doživjeti. Lijepo je doživjeti svečanost koja na neki način budi ponos. Ponos svjesno na čemu stojimo. Lijepo to kaže Ivo Andrić u svojoj knjizi Znakovi pored puta, da kaže ponos uvijek stoji na svojim nogama, dok oholost uvijek traži na koga će se popeti ili koga će skratiti da bude vidljiva. Vi stojite na svojim nogama i ponosno možete gledati u budućnost jer ste ugradili puno toga žrtava, ljubavi i rada. Kako i reče ovaj tenor, gospodin Jelić, koga slušam već nekoliko godina i koji pjeva pjesmu koja je starija od 50 godina, to je moja zemlja. Kad sam bio student, tad sam je slušao i uživao, danas je ponovo uživam slušati. Tako da zapravo ovdje je ugrađena ljubav i dobro je da to pamtimo i nastavite to ugrađivati. Uz čestitku za srebrni jubilej, molim Božji blagoslov da ne posustanete u čineći dobro, rasteći u dobro i ostvarujući svoje poslanje u toj zemlji koja je moja zemlja. I neka istinski ta zemlja bude radosno što postojimo u njoj, što živimo i djelujemo. Zato samo naprijed, Bog vas blagoslovio. Uzoriti kardinal nedavno je slavio imendan, pa mu tom prigodom centar želi pokloniti prigodan dar uz čestite iskrene. A na samom kraju poslušat ćemo izvedbu maloga zbora sa pjesmom Želim, želim. Uživajte u daljnjem druženju. Hvala vam, do novog susreta.
gdje mi duša želi. Da vam pravo kažem, mnogo mi je stalo da mi mama kupi ogromno lizalo.